Naša gošća je novinarka od Formata, u hrvatskom novinarstvu je jedna od najboljih poznavateljica međunarodne politike. Najveći dio svoje novinarske karijere provela je u vajnsko-političkoj redakciji televizije Zagreb, odnosno hrvatske televizije. Susretala se s mnogim svjetskim državnicima i političkim liderima svoga doba, kao što su primjerice Margaret Thatcher, muamer El Gaddafi i Yasser Arafat. Devedesetih je svjedočila čistki na hrvatskoj televiziji, koja ju je ni sama ne zna kako srećom zaobišla. Kasnije će biti izabrana na mjesto vršiteljice dužnosti ravnateljice Hrvatske televizije, a od 2014. do 2019. bila je na čelu Agencije za elektroničke medije, pri čemu se našla na udaru ekstremne desnice predvođene notornim Velimirom Bujancem. U tom srazu Mirjana Rakić nije ni trepnula. Ostala je uspravna i dostojanstvena cijenjeni gledatelji i gledateljice, danas u studiju imamo dugogodišnju novinarku, urednicu, poznavateljicu vanjske politike, gospođu Mirjanu Rakić. Dobar dan, gospođu Rakić. Čas mi i zadovoljstvo što ste došli u naš studio. Dobar dan i hvala na pozivu. Htio bih da počnemo od vaših ranih dana. Da nam najprije kažete nešto, o svom životu prije ulaska u novinarstvo. O tome ćemo po posvetiti kraće vrijeme. E, slučaj je htio da ste rođeni u Buniću kod Korenice, u istom mjestu u kojem je rođen naš glumac Radešer Me Međija, ja, iste godine. Ja. Ali vi ste se zapravo zaista rodili slučajno u Buniću. Ja sam bila sedam dana u Buniću i to mi je e, uvijek žao, jer znam kad sam se znala susretat sa ljudima, onda ono, znate, ponos iz kraja ste našeg i ja rekao, pa jesam, pa je vama neugodno? Ma rekao, nije mi neugodno, ali ja znam šta slijedi nakon toga. Vi ćete me pitati da li znamo ovo, da li znamo ono, da li... Ne znam, ja sam bila dva put kod turist na Plitvicama. A u sam dolazila kod mamine prijateljice, kod koje sam se i rodila, kod njene mame koju sam ja zvala baka, ne? I bila sam tih sedam dana i postoji u životu dok sam bila mala, ono, po sedam, deset dana kad je djete trebalo ići na svije zrak da malo jača što bi se reklo, jel? Vi ste zapravo Zagrebačko dijete yeah. cijeli život, živite u Zagrebu, yeah. Zagreb, Zagreb. zanimljivo je da je vaša majka bila sudionica Narodno oslobodilačke borbe, spominjem to jer se o tom dijelu naše povijesti govori nerado, Tam ali gledam, mi na ovom kanalu volimo istaknuti da. I doprinos tih ljudi i narodno oslobodilačkoj. Uh, prije svega borbe. ja sam jako ponosna na moju mamu. Uh, drugo, uh, to nije zanimljivo, to je bilo vrijeme kad je bilo ili ili ona je ostala bez ikog svoga i jedini put je bio uzbjeg, budući da druge rodbine nije bilo bliže nigdje, uz izbjegao izbjega u saniteti. ona je praktički cijeli rat uspjela preživiti u sanitetu uh, ovaj, uh, sve, sve te obhodnje kud je išla, osim što je zaradila sve bolište i što je i logično, i trbušni tifus, i tuberkulozu, i malariju, i ko, ko u krajnjoj liniji i svi ostali radnici. Kako to da nije dobila spomenicu? <laughs> Nije jer kad je mamina prijateljica nju, koja je imala spomenicu rekla trebaš otići veli pa ti si od početka rata i mama je tamo došla kona Ivac i rekla ja sam ta i ta, onda su joj odgovorili da bi trebala dovesti dva svjedoka. Našto je moja mama se duboko uredila i rekla je da ona sa svjedocima nije u rati išla a kamoli da bi sad dolazila po spomenicu i to je bilo zadnje, eto. Jeste li bili razočarani kad je uh, početkom 90 se taj odnos prema narodno oslobodilačkoj borbi promijenio obzirom na sudjelovanje vaše majke i obzirom da su se time zanijekani neki mladi ljudi koji su dali živote vjerujući da ih daju zaista za slobodu? Za... Da, znate šta, ja sam... Uh, ja uvijek dvojim oko toga kad se krenu uh, uh, neka doba, neke ere poništavati. Znate, nije bilo tako nego je bilo drugačije, a još žive ljudi koji mogu ispričati što, što je bilo i kako je bilo. E, velim e, ja sam uvijek bila ponosna na moju mamu i dan danas, sam i uvijek ću biti i za sve ono što je ona uspjela napraviti za svoga života jel? i školovat se sama i podignut mene. Dakle, to, to je nešto na što bi se reklo, možete samo skinuti kapu nekome takvom da se bori kroz cijeli život i da postigne to što je uspjela postići. A to promjena, promjene koje su se dogodile, ja mislim da mi svi nismo očekivali da će to biti na taj način. Ja ne mogu govoriti pro domo sua jer ja nikad nisam osjetila taj neki zazor prema meni, a pogotovo ne prema moje mami. Ja? A imali smo jako veliko društvo, imali smo društvo koje je bilo jako šareno recimo ja sam kod dijete imala dadilju koja je bila ono katolik ono ko papa otprilike i ona me je čuvala ja sam sve crkve žive obišla na, na to ono na misu na večeri. je moja mama radila u apateci jedan dan ujutro drugi dan popodne ne i te, ja sam nju zvala tetika tetika je mene čuvala jel I, između ostalih jedna zanimljiva priča bila sam mala i to je bilo pred Božić i tetika je išla u katedralu jer mi smo na Svačićevom stanovali katedrala onda bilo to mjesto gdje si išao jel i kako sam ja bila mala, ja sam šetala između tih redova. Ona je rekla samo da moram biti tiho. To pamtim, znate, on uvijek mi je prst bio pred licem. I tako između te, ta dva reda klupa uh, je bila ovako slama i bio Isus. Meni beba. A ja sam imala jedno četiri godine ovako. I sad sam ja gledala, gledala, naravno svi mole, niko ne gleda ni mene, ni, ni, ni to. I sad sam ja krenula malo za noge, pa povuci, pa potegni. On je bio zašerafljeni. Teti ga je rekla da u životu nije bilo više sram i onda se sjećam, pazite, da dijete ne počne vriještati usred crkve, od nekud se pojavio jedan svećanik i iz... vidio šta se događa, ne? I to pamtim da mi je dao smoku i to me smirilo. Onda sam ja otišla s tom smokom, ali to je moje bilo, ne? Ali velim, nikad nije bilo problema, moja mama je bila član partije, ne? Nikad se to nije postavljalo. Mi smo tetike ovaj slavili sve imen dane Božića, uskrse, kad neko veli da se to nekad nije moglo. Nije se možda moglo manifestirati kroz advente, ni kroz klečanje na trgu. Ali ljudi koji su bili vjernici u kućama su slavili svoje blagdane i to je bilo normalno. E, vi ste jedna od onih kolega i kolegica koja, koji nisu cijeli život znali ja ću biti novinar. Bože, ću e, pokušali ste upisati medicinu, da. niste prošli na prijemnom mm. ispitu i onda ste otišli na politologiju, to je zapravo vaš put prema novinarstvu. Da, da. S time da kad sam ja ovaj, krenula na politologiju, ja sam mislila, možda tamo ću se naći sve s onim nekim starim partijskim kadrovima, šta će to biti kad tamo, bilo je polovi s medicine tamo sa mnom, bili smo svi isto godište, dakle nije bilo to. Jedino je bio problem oko pronalaženja posla, Ali kad sam ja došla i kad me neko pitao šta sam ja, ja velim politolog, onda su mi pitali koliko jezika govorim, jer je to ono poliglot, politolog, to je svima otprilike zvučalo isto. Ne? Eh? Tako da ne, nisam nikad sanjala, nikad sanjala, ali e, kad danas mislim, vrlo je teško mlade ljude usmjeravati e, što bi oni trebali studirati, odnosno što određeni studij nudi. Osim ako dijete nema baš izraziti talent prema nečemu i on se sam usmjerava. Ali ovi ostali mislim, ti ne znaš zapravo kad misliš, ja je meni bila politologija, fakultet političkih znanosti, ma ništa, ništa ali kroz profesore koje smo mi tamo imali to je bila zapravo jedna senzacija oni su nas naučili misliti i ono što zapravo svaki fakultet treba dati od medicine e, fera do političkih znanosti a to da te mlade ljude nauči razlikovati bitno od nebitnoga i to je sukus svega sve ostalo ćete vi dalje kroz struku učiti. E, ali neko vas mora usmjeriti. Taj fakultet evo, danas nudi ovo, ovo i ono. Mogućnosti su ti te, te i te. Ne samo da putuješ i da odeš negdje van raditi jer si tehnološki fakultet, nego da se možeš razvijati, da možeš nešto postići, da je pred tobom takva i takva karijera, da, da ćeš moći nešto Eventualno profitirati u životu. Ja? U redakciju vanjske politike, tad televizije Zagreb, mm -hmm. hrvatska televizija, da, je sljednica televizije Zagreb, došli ste jedan godine. Da. E, ne znam varam li se, čini mi se da, ste, da vam je prvi dan bio na dan kad je ubijen predsjednik sada. E, e, Egipta sada Amarenu, To je 6. Sada. listopad jedan godine, da. tako je. Ove, ja sam došla u vanjsku politiku zahvaljujući kolegi Tomislavu Jakiću. Jer me, on je zagovarao da ja dođem u vanjsku, meni je to bilo drago. I znate šta svakom mladom čovjeku ja sam dugo radila jedno pet godina na vijestima. Što mislim da je za mladog novinara jako dobro upravo u toj selekciji. Da shvatite što i koliko tih pet minuta napraviti nije jednostavno. Koliko god se svakom činima šta ti je pet minuta. To je ništa. Ja? I došla sam i tad je kolega Špicer je bio u dnevniku, a ja sam bila kao pomoćnik. Tek sam došla pa da pratim tamo minutaže šta dolazi, eventualno ako neka vijest dođe da mu do dohvatim. I to je bilo, dnevnici su išli u pola osam. I negde je pet do sedam to je Tanjug išao, ono hitno, hitno, tri hitna kad idu, znači da je neka katastrofa, ne? Ubije nam Au! A prije toga smo špicer i razgovarali o tome, ima vijesti, nema vijesti. On je, sjećam se, rekao, joj, koji dosadan dan ništa se ne događa. To ja svakom velim, nikad nemoj reći koji dosadan dan ništa se ne događa, ono tsunami ti krene. Ja rekao, ništa ti, i čekamo mi da krene slika neka, čekamo. Nije još bilo takvih satelitskih veza da ste mogli tako brzo, Eurovizija da se mogla preštekati, da recimo ta. I ja rekao, ništa ti, idi u studio, a ja ću biti tu ja ću ti javiti u režiju jesmo dobili šta i nismo dobili. Bato Akbaba je bio urednik. I krenemo kako i krene dnevnik, dnevnik traje, dnevnik traje, pet minuta do kraja prošla vanjska politika, u sport i kad krenu prvi kadrovi... Ja rekao dobili smo sliku, a sad šta će biti u slici, da li će to biti zna, to ono od početka do kraja, pa 30 minuta pa na kraju on ubijen ili ne, ja to ne mogu znati. I krenu to prvo ti avioni i sva sreća kamera švenka odma dole i vidite kak se džip zaustavlja i kako ovi kreću pucati. I tako smo mi to na kraju imali ubojstvo Sadata u Dnevnik. Sadata su dakle ubili njegovi vojnici, da. a ubijen je zbog politike prema Izraelu. On je da, čovjek da. koji je približio Egipat Izraelu je. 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 i zato je dobio Nobelovu nagradu za mir Apsolutno. sa Beginom. Mm -hmm. uh, to je dakle uh, ponovo izraelsko-palestinski sukob. Možete li... Misl... Da, o, samo da vam još nešto kažem. E, to je bila tribina gdje je bio sadat sa svim svojim ministrima i iza toga su bili svi ambasadori. Jedini koji je odmah reagirao na zaustavljanje džipa je bio e, osiguranje izraelskog ambasadora koji ga je bacilo na pod. Svi ostali su ono ostali u čudu. Znate, jer je to trenutak... Upravo to. Niko se ne pita da se ovaj ne smije zaustaviti. Da nije predviđeno da se zaustavlja. Ja? Htio sam vas pitati, uzeo sam tu činjenicu mm -hmm. kao povod za, za, da otvorimo temu izraelsko-palestinskog sukoba. K, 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 kakvu je politiku Jugoslavija vodila prema izraelsko-palestinskom sukobu? Ona je, kao što znamo, bila uglavnom na strani Palestine. Da, nesvrstani nesvrsta pokret Nesvrstani pokret cijeli sve arapske zemlje ovaj i tu su, ja se sjećam da su e, Palestinci imali predstavništvo u Beogradu, nije to bila ambasada, ali svoje predstavništvo ko što su u krajnjoj liniji imali u mnogim, u mnogim e, drugim zemljama i probalo se pomoći na razne načine, od financijskih do, do, do ovaj, raznih stručnih recimo, ko što danas imate specijaliste koji obučavaju po, pojedine, pojedine skupine vojnika. A? dakle, blagonaklono se gledalo uopće na oslobodilačke pokrete. Ja? Vrlo, vrlo blagonaklono i tu je bio jedan prilično oštar stav prema izraelskoj politici već i u to doba. Da, čak gospodin Jovan Vejnović, koji je bio savjetnik za vanjsku politiku, Ante Markovića iz svoje karijere piše jedan detalj da je jugoslovenska politika prema Palestini bila čvrša nego recimo Egipatska. Kad bi Egipćani rekli Palestinci ipak moraju razumije da ne mogu dobiti sve, onda bi Jugoslovenski ambasador rekao čekajte, a što oni trebaju tražiti nego svoju državu? Bili su dosta, dosta da. oštri u toj politici. Pa to je činjenica. Isto vremeno trebamo gledati to kroz to od početka, od 48. i stvaranja te mogućnosti da budu dvije države, Izraelska i Palestinska, ne? da se zapravo te arapske zemlje nikad nisu previše trudile osim deklarativno. Znate, ono, treba Izraelce sve do mora dotjerati to je sve Palestina, da, i mislim, to se neće nikad dogoditi. Što kažete na ovaj danas sukob, na ovu eskalaciju, što mislite je da je cilj Netanjahu vlade u ovom sukobu? Cilj samog Netanjahuje je da se održi na vlasti jer sa završetkom sukoba njemu kreće suđenje. Ako mu se dogodi pobuna i u vlastitoj zemlji, radi toga svega što se događa, on i dalje nije oko stotinu i nešto taoca ta uspio osloboditi. U sav taj, taj, to ubijanje u Gazi, jel? u sve to silovito napadanje i traženje i uh, sama ideja da ćete vi uništiti Hamasovce, to možda u politici i u njegove vladi dobro zvuči. Na koji način vi uništavate ideologiju? Politički. Ne možete ju politički uništiti. Uvijek ćete stvoriti neke nove, no, nove gejzire. Nažalost. Mislite li da će ovaj na pojačati zapravo Hamas? Pa ja ne znam. Ja zapravo ne znam jer vidim da se... Da se uh, uh, Sazreli su uvjeti da ljudi razmišljaju o tome da se sukob može daleko više proširiti. Tu i ovo što Hezbolasi drže, drže se uz granicu pa ako dođe do prepucavanja jednih drugih, ali se ne ulazi u ratovanje. E, niko ne nudi rat kao opciju više. Prema tome, nažalost, to se prepušta e, vremenu da se vidi kako će se riješiti. Ti Palestinci koji su sad u tom nekom uskom koridoru, to je prestrašno. Oni su otvoreni, oni su slobodne mete jer se nemaju gdje skloniti više. To je, to, je, mislim, uh, to je moć televizije danas s jedne strane, a drugo na neki način i neosjetljivost, jer vi zapravo gledate pre, prenos smrti u živo. I što se događa? Mislim, te vijesti više nisu na početku dnevnika, nego su negdje pre kraju. A ti ljudi i dalje svi tamo u miru, ovi taoci su i dalje ne znam gdje, u kojim podzemnim kanalima i šta im se može dogoditi. Ako se nisu do sad već sludile, pazite, od desetog mjeseca do sad, biti zatočen, mislim, to je prestrašno. Prestrašno za svaku osobu koja bi se to dogodilo. A isto tako i ovim ljudima. S druge strane, niti Egipat, niti Jordan, niti Libanon neće otvoriti granice. Jer znaju što bi to značilo. Znaju što bi to značilo, pogotovo u Egiptu sa muslimanskom braćom, koja su i dalje jaka. Ja? A Jordan ima iskustvo sa palestincima kad su htjeli srušiti državu. Dakle, oni će pomagati na neki način, ali na koji način da pomognete, da pomažete ako imate kontrolu izraelsku koja ne pušta preko toga Rafaha rafa, da ti nesretni kamioni sa vodom i hranom uđu. Ja? Vi ste svoje vremeno imali priliku susresti, susresti se sa šefom PLO, a Jaserom arafatom ja. Možete nam ispričati kako je došlo do tog susreta? Pa, e, moj kolega Zvonko Zmazek, koji je u to doba pratio te sve oslobodilačke pokrete, tako i palestince, bila je ta e, ideja da se napravi zapravo Pro, e, kao serija dokumentaraca o, pale, o Palestini i palestincima odnosno i e, e, PLO dakle od početaka do, tu, dok, su, dok su došli mi smo, mi, ja sam bila kao pomoćni novinar s njim, mladi novinar da vidim kako se to radi i mi smo u 12. mjesecu, ja mislim da je bila 86. E, došli u, u Kartagu u Tunisu gdje, su, gdje je Arafat bio smješten odnosno rekli su da će doći tamo to je bilo nakon što su oni protjerani iz palestinskog područja. Morali su bježati. I mi smo to čekali jedno tjedan dana, oče neće, oče neće i napokon se to ostvarilo u noći. Mi smo došli tamo, to je bio jedan veliki prostor sa jako puno ljudi koji su ovaj, sjedili i čekali. Naravno, vani je bilo vojske koliko voliš, svi sa redenicima, ja mislim, njih je do 40-50. To, je veliko dvorište je bilo, bilo krcato. Još sam se ja šalila sa Zmazekom, rekao, pazi, mi smo zadnje došli kad metnemo knjižicu, mi ćemo doći sutra na red. Pogledaj koliko ih je ispred nas. Ne? E, ali Arafat jako dobro znao zmazeka. Zmazek je bio, inače, ovaj, mi smo sve šalili da on bio kao majka za ove izbjegličke, odnosno oslobodilačke pokrete. Kogoti je dolazio u Zagreb, on je išao u namu kupovat veš, kupovat hranu, mislim, to je bilo to. I on je jako dobro znao Arafata. I primi on nas. Mene je zaprepastilo, znate šta, uvijek je dojam, Ekrana i osobe u živo su dvije različite stvari, jel? Ja? On je strašno sitan bio, jedan mali sitan čovjek sa nevjerojatno uh, nježnim malim rukama, dječaka 16 godina, ono, glatke nježne ruke. Meni je to prvo palo na pamet ko što čovjek gleda nekom oči, nekom ruke i misliš se Bože, šta je, šta je sve taj s tim rukama potpisao ili ubio ili napravio, ne? A drugo, ono, beskreno brižan, gdje mi je kaput, je li vani hladno, kako ću ja ovo, i ja sam se htjela sjesti tamo negdje u kut, da njih dvoje razgovaraju, ja slušam. Ne, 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 veli, sjedite tu, to je bio neki, ono, lažna secesija, e, dvosjed, i zmazek ovako na, na klupu. Ja sad šutim jer čekam da će zmazek obaviti razgovor. Kad čujem, znate, ono, ko u polusnu, čujete glas, a veli, kolegica će s vama razgovarati. A u rekao, crni zmazek, a možda je to i najbolje onda pitate ono, šta vam je na umu. Da, ne? Da, ne pripremate se, pa cifra sto pa ovo, pa ono. Ne? Pitala sam ga do toga, šta mu Palestinci izglasaju nepovjerenje. Šta će on raditi uopće? Pa veli, ja sam završio građevinu, valjda će mi da da gradim, jer kod nas se treba graditi sve razrušeno. Ne? I jel bi pregovarao s sa Izraelcima, on je tada rekao da. Je li to lažno? Nije lažno, ne znam. On se još dosta dugo zadržao na, na tom mjestu dok nije počelo vrijeti unutar samoga uh, Pelova. I tu je onda nažalost sve završilo kako, kako je završavalo. Ne? I sa Fatahom, i sa palestinskom samoupravom, i sa uh, Dizanjem Hamasa. Jer Hamas je god ih financirao, je imao svoju politiku. A to je da se oni socijalno uklope. Ne samo uh, ideološki i vojno, nego socijalno. Tu su škole, vrtići, uh, zdravstvo. A Fatah je uh, ono, Probo jedno, probo drugo i nisu uspjeli. S time da je te 2006. kad je Hamas pobjedio, to je Izrael pomogao. Znate, neprijatelj mog neprijatelja, moj prijatelj. Tako je, da. Prije, prije nekoliko godina dvojica kolega su isto izvještavali iz Gaze, iz Izraela, malo su unutar tog problema, su kad su se vratili u Hrvatsku, pristupili su im ljudi iz naše službe čisto da popiju kavu i da se informiraju šta su oni tamo vidjeli. Pre, to je bila praksa u Jugoslaviji, pretpostavljam da su vama isto pristupali, da bi rekli, recimo što ste vidjeli kod Arafata, to kako je, bilo, je tekla ta procedura to je bila, i je li postojala. To je zapravo bila, jednom ste rekli... Da, da, je, da, to je bila obaveza. Znate, da, kad se došli sa putovanja nekoga stranog, onda ste napisali svoj izvještaj, bio tu i tu, razgovarao sa tim i tim, o tome i tome i gotovo. I to, ste onda, to se kod nas nekom na televiziji predavalo. I to je onda išlo kao zabilješka sa zaputovanja. Zato su sve kolege optuživali Ma da suradnici tajnih Udbe službi. I, tajnih službi, i, i kosa, gospodina znači. Jakića Ma sve, i vas sve, i sve. Sve redom. Jesu vam teško padale te optužbe? Znate šta, čovjeku teško uh, uh, da se morate boriti vi sami protiv nekog. Ali kad to krene ovako svima, sve, a znate što je bilo i znate da postoje dokumenti prema tome, o čemu se radi. A svi sve kao čitaju. I svi su znali svačije dosije. Mene dosije nikad tuđi nisu ni, ni zanimali, niti moj, niti bilo čiji. Vaše prvo veliko putovanje u okviru vanjske, uh, vanjske, redakcije vanjske mm -hmm. politike Sudan. Da, Došli da. ste tamo u vrijeme uh, kad je pogubljen jedan opozicionar, kad zapravo da. počinje kriza u Darfuru. Mm -hmm. Taj sukob traje još i danas. Dan, danas. Mi danas imamo Dan, danas. Uh, mm -hmm. jedan aktivan građanski rat, rat u Sudanu Jugoj o kojem sjevera. se uopće ne priča. Ne, Zašto ne. se gospođo Rakić o nekim ratovima priča tako puno? a o nekim se ne priča uopće. Sudan je, moramo reći, jako bitan, jako bitna strateška pozicija. Rusi namiravaju tamo otvoriti vojnu bazu. Pazite, prije svega imaju luku na Crvenom moru. Tako je. Zašto se o tom sukobu ne priča, a o ovom se znate šta, jer se to drži dalje kao lokalno. Da neće preći granice Sudana. I to je bjeda tih ljudi. To je bjeda tih ljudi od uvijek bila, toga ju, Juga, Darfura i Sjevera i tih džanđavida, zvali se oni paramilitarni i vojska. Pa jeste građanski rat tamo sad obnovljeni, traje osam mjeseci. Negdje računa se oko dva milijuna ljudi je raseljeno. To je, to je za mnoge ljude za Afriku normalno. Pa tamo, znate kad neko kaže pa tamo se stalno ratuje. Ali ono što je bitno, taj Darfur je silno bogat rudama. To je recimo zlato i to je nafta. Tako, tako. I u ono doba tri Ševron je dole bušio naftu i to su jedini kontejneri koje se nikad nisu otvarali. Koliko god je u to doba uh, predsjednik uveo šerijat i taj Taha koji je pogubljen je upravo pogubljen radi toga jer on je bio protiv uvođenja šerijata. Jer su oni svi bili bijedni. I vi u zemlji, u kojoj ljudi nemaju hrane, nemaju, ne, ne znaju kako da prežive, e, gdje se ratuje, vi uvodite šerijat. Dakle, ako uzmete e, e, jedan krumpir, neko će vam ocijeći ruku. Zašto? Ne? a niste u stanju da proizvedete te krumpire. A šerijat je zapravo zamišljen za zemlju blagostanja. Da, da, kad imate sve. svi imaju kad sve. imate sve, i onda pa se onda, onda kad krenete preko toga, e onda se ide kažnjavati. A u zemlji koja nema. Isto u to doba, 83. u Čadu se vodio isto građanski rad. I sad to poimanje uopće Afrike, to je sramotno zapravo za svijet. Recimo, oni su iz nekih mjesta, dakle od granice Sudana i Čada do toga, do Nijale, to je glavni grad Darfura, uh, ima negdje oko 200 km. Dakle, ovaj da je sjedio na granici i bježao od granice, treba 200 km proći pješice. Ja sam tamo prvi put vidjela leševi u cestu koji su sasušajni, jer Sudan ima inače onu suhu, drastičnu klimu, tamo je 40 stupnjeva pod normalno zapravo. Ja? I dolazite u kraj, gdje ljudi ne prose. e to, to znate, te vrijednosti, kad ja velim da je fantastično e, putovat zato jer upoznate druge ljude, upoznate druge vrijednosti, e, druge odnose. Nije, nije bilo prošnje. Jer ti ljudi koji su došli, a i oni koji su tamo, znaju da su došli u kraj koji nema. To je doba gladi, 80. reč je baš bila velika glad u Africi. I on sjedi ovako s nekom posudicom metalnom i mi smo tad imali te, ali ne većom od ovoga. I ako neko nešto ima, daće mu. Jer on ne bi sjedio sa tim bez veze. I e, tada čovjek shvati na način na koji smo mi živjeli. Ko ku, kupovao jedan krumpir? Kupio si dve kile krumpira, tri kile krumpira, vreće krumpira za jesen, zimu, ne, paradajs kila, dve kile, ajmo kuhat paradajz, šezdeset kila. Jedan paradajz i jedan krumpir. Tako se živi. Mislim, a istovremeno, recimo, uh, mi smo bili tamo zahvaljujući geotehnici, jer je geotehnika buš, bušila arteške bunare, jer je in, inače u Nijali je bio najveći vojni garnizon sa satelitima, sa svim živim. Ja? Dakle, vojska radi nje se neke stvari su se i radile. Dakle, da bi iz Kartuma došao konvoj uh, do Nijale, to je negdje 1200 km, onda idu to, ti svi kamioni i idu cisterne sa naftom. Jer vi morate to proći kroz pustinju i logično da se zaustavite negdje noću. I noću uglavnom idu beduini sa stokom. I on se zaustavi i vidi da vi stojite. On sad ne zna da ste se vi zaustavili jer nemate stoku radi stoke da se odmori. E, on misli da vam, da vam se nešto dogodilo. I on ne pita, on da lubenicu. On vama da vodu. Dakle, ta voda je njemu voda i lubenica mu je lubenica. Toko da danas idete tu po vaše preradovićevo i neko da ključe od nogom Mercedes, i veli, ajde sad, vozite se, malo meni je dojadio taj Mercedes. I ode, on ne pita ništa za uzvrat. To je dio njihovih vrijednosti. Da, i dio, da, da, to je, to je ono i, i, fantastično. A s druge strane vojska koje ste se morali bojati, mislim. Policijski sat je bio čim je smrknulo i tamo kad je mrak, onda je mrak. Jedino zvijezda, nema struje, nema ničega. Jel? Još jedan veliki vanjsko-politički događaj koji ste pratili je priznanje Republike Hrvatske. E, koliko mm -hmm. se sjećam, u to vrijeme ste izvještavali iz, iz, iz Londona. Londona. I tom prilikom ste napravili razgovor sa Marga, Margaret yeah. Thatcher. Yeah. Ta žena je nedavno umrla u Englesku je dosta ljudi, sad to je možda ružno reći, ali slavilo njezinu smrt. Yeah, Zato što yeah, su je yeah, zapamtili yeah. kao oštru borbu yeah, yeah. protiv socijalnih mjera, Aha, protiv rudara. Koja uništila protiv... mnoge, mnoge grane Kakao industrijske. Kakav ste vi dojam dobili o toj ženi kroz taj razgovor i kroz njezin rad? E, gledajte, prije svega do razgovora sam pratila njezin rad. E, I ono što e, uočite odmah, a to je da je ona strašno puno radila na sebi počeši od, počeš od glasak. Njezin glas je u početku bio ono njam do glasa koji je ono dvije oktave dublji. Ona je dominirala, ali to je sve manje važno, koliko je važno to da je ona imala viziju. Znate ono deset i dvadeset koraka unaprijed i tu se nije dala micati. Kad je bio na fokland, imao onaj rat, pazite pol tisuće milja i ona dobije i vrati se kao pobjednik. Pazite, ona je došla na vlast pobjetiši uh, Wilsona, kojeg je skinuo s vlasti Skargil. Dakle, predsjednik rudarskih sindikata. Rudari su tad bili pojam, A rudari močni, dignu, da. to je gotovo. Jel? Ne, ona je uspjela. A kako je uspjela? U socijalističkom našem okruženju, sa poljskom i poljskim rudarima. Poljska je izvozila ugljen u Englesku i koštala glave engleske rudare. A onda ona krenula uopće Skidanje, uh, ovaj, denacionalizaciju, ne, ne ovo, ne ono, ne ovo. I tako ona je jako dugo zapravo se održala na vlasti sa tom jednom čvrstom politikom. Ona je imala gospodarskih rezultata, ali isto vremeno je mnogo ljude dovala na prosječki šta. Kako izbalansirati odnos prema takvim ljudima? Evo recimo kad je Kissinger umro... Da. On je velik za, za vanjsku politiku no. i za njegov utjecaj u svijetu vanjske politike ja. je bio izuzetno velik. A s druge strane ne možete pobjeći od toga da je zbog tog čovjeka stradalo more i more naravno, ljudi. Naravno, naravno, naravno. Kako ste vi uspijevali izbalansirati odnosno Gledajte, njima? Uh, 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 Morate gledati jednu stvar, a to je da razgovarate sa političarom i na taj način ga procjenjujete li on sposoban ili je nesposoban. Ili razgovarate sa nekim. Uh, kao osobom. E tu sad postavljam ovo pitanje, jeste li vi odgovorni za to? Šta ste mislili oko toga? Jel? A ovdje gledate rezultate, da li ste uspjeli nešto završiti ako ste planirali, pod koju cijenu? Pod koju cijenu ste to uspjeli završiti? Recimo danas kad se uh, govori o ovom sedam listopadu ovo što se dogodilo u Izraelu jel? i ovome, uh, kad su oni to u početku uspoređivali sa uh, napadom na Tinse u Njorku, ja rekao da, jel neko razmišlja o posljedicama tog rata protiv terorizma? Kad je krenulo se u Irak, kad se krenulo u Afganistan i šta se postiglo, morali ste se povući na takav način da je to katastrofa nad katastrofama. E to je ono što zapravo političara čini političarima. Da vi morate vidjeti perspektivu. Što ćete postići? Ako su se Rusi morali povući iz Afganistana, onda je prvo i osnovno pitanje čekajte šta je taj Afganistan? A oni ga nisu uspjeli zadržati. Da li ja baš mogu uletiti tako? Mogu uletiti, ali odmah izići, ali ne ostati tamo. Recite mi, kad ste već spomenuli ovaj utjecaj Zapada na ove sukobe, o tome kako niko ne razmišlja o posljedicama, Rekli ste da je jedan od najšokantnijih trenutaka u vašoj e, karijeri kad ste vidjeli kako je ubijen Muamer El Gaddafi. Strašno. Tog čovjeka ste isto imali priliku susresti. Možete li nam samo reći nešto o njegovom susretu, o vašem susretu i pretpostavljate li zašto je taj čovjek morao biti ubijen? Jer očito da je bio prepušten rulji da ga likvidira. Uh, Uopće to, to arapsko proljeće je uh, jako dvojbeno. Znate, ta politika Obamina, sad ćemo mi demokraciju. Ne, ne možeš ti neke procese preskočiti jednostavno. Moraš vidjeti što se u toj, tim zemljama događa, a da ti se ne vrati kontraudar. Što se tiče uh, Gadafija, on je bio veliki trgovac, umješan, jako umješan u trgovini i veliki pozer on se znao nametnuti jednostavno. A bio je veliki trgovac, znao je gdje treba platiti i od koga treba tražiti novce. To je priča sa Sarkozijem i financiranjem i zaustavljanjem izbjeglica iz Afrike, što je Gaddafi vrlo uspješno radio. Na koji način bolje da ne razgovaramo o tome. Ali njegovo komadanje na onaj način kako smo vidjeli je apsolutno nedopustivo. To je ljudsko biće, bez obzira što on sve radio. Njemu je trebalo imati ili lažno suđenje ili šta već, osuditi ga i možeš ga, ne znam, streljati, objesiti ili bilo šta. Ali ne ovo. Dakle, to je isto dio politike da se mi svi zgrozimo. Pa mi smo zgroženi s tim. I šta se dogodilo? Je li Libija normalna država? Je li Afganistan normalna država? Je bi vi išli u Afganistan na ljetovanje ili u Libiju? To su one posljedice u kojima niko nije razmišljao ne, kad ne. je išao ne. Sa... Vi ste zapravo razbili državu ja ne tvrdim, da, daleko od toga da je Gaddafi bio demokrat, a pronađite ga u Africi, ali je ta država funkcionirala kao država. Sad imate plemena i vojsku. i Dakle, ko, ko je u onome dijelu gdje ima nafte, jako mu je dobro. Ko je u onom dijelu gdje nema nafte, je, tu je malo žuljevito. E, kad ste ovaj, bili prije vašeg susreta s Gaddafijem, gledali ste ga u jednoj ulozi koja nikako ne odgovara predrasudi o njemu kao zlom diktatoru kojem niko ne smije ništa reći da. koji državu vodi čeličnom, čeličnom pesnicom pa to je ovaj to je ono kad ja kažem da on pozeri glumac bio dobar recimo on nikad nije dao da se snima uh, ljeva strana pazite ta ljeva i desna identična ja sam ga ovako gledala tri prsta šminke na licu i jedna i druga strana ima isto jel? on je volio biti jako moderno obučen armanijeve kožne jakne ovo ono ali kad je službeno razgovarao onda je imao tradicionalno, tradicionalnu odjeću i mi smo tamo isto došli i čekali smo da nas primi i čekali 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 i onda u međuvremenu su nam e, rekli da ćemo otići u sveučilište gdje će se e, ovaj, gadafi pukovnik sastati sa studentima Rekao dobro i sad nas je sjelo u prvi red i sad on njima priča šta se postiglo, lale, lale, kak je kod njih ovo ono i veli šta imate vi pitati i sad kretnu pitanja. Da, šta ste vi da mi nemamo ceste dobre, da se kuće ne grade dovoljno, da ste nam smanjili novce jer je zapravo Libija i financirala svoje studente koji su studirali vani. I sad on krene, da ceste, pa veli, ja sam vam platio, odnosno mi smo vam platili da studirate vani. I šta vi napravite? Kupili ste najjače automobile. Došli ovdje i zuk po cestama, a na cestama su i dalje beduini s ovcama. Kome da ja plaćam ovce koje ste vi pobili na cesti? Sagradio sam vam nebolere. Šta radite? Na desetom katu koljete ovce u kadama. Je to normalno? Jeste vi normalni ljudi? Ja sam ostala ovako, rekao uuuu rekao koji su ovo razgovori ne? ali njega se zaista može gledati kao čovjeka koji je u svoj dio svijeta unio obrazovanje, yeah, yeah, uh, yeah. koje je reformirao neke stvari, koje je reformirao neke institucije, ustanovio kako neke ne? institucije. Kako ne? Drugo, pazite, tamo nije bilo kako su imali naftu, bilo je vode dovoljno jer se istraživalo. Pazite, svijeta koliko hoćete. Sve ceste su bile osvijetljene. Tripoli je dan, ne, cijelu noć. Čim se malo smrklo, ajmo sa rasvjetom. Dakle, imalo je i, i puno je gradio. I puno je gradio. Od infrastrukture do ne znam čega. To su jugoslovenska poduzeća u dobroj Hidroelektra, geotehnika, sve su to firme koje su radile naše. Naše. Pa kad se sjetite tog utjecaja jugoslovenske vanjske politike, pa onda uloge jugoslovenskih firmi, naročito u Africi, to je neusporedivo s ovim današnjim A vremenom. A drugo, znate šta, tu nismo slo... iskoristili to. Da. da su to bile hrvatske firme. Tu nismo to iskoristile koje u Africi pamte po kvaliteti. Recimo, naša geotehnika je radila na Asuanu. Kad je trebalo injektirati, jer su Rusi gradili Asuansku branu, i nakon nekog vremena je došlo do napuknuća. Kog se zvalo? Zvalo se naše inženjere. I onda su oni radili na tome. Jer su bili na glasu kao apsolutno, jer su bili na glasu kao najbolji. I sa rezultatima, ne samo da vi donesete papire, diplome i ovo, nego sa rezultatima koji su bili dobri. Kao dugogodišnja novinarka vanjske politike, je li vam tužno vidjet da je zemlja u kojoj živite u takvoj mjeri izgubila mislim isključivo na vanjsku politiku, svoju snagu, svoj nekakav identitet u vanjskoj politici, jer je jugoslovenska diplomacija bila zaista visoko cijenjena. A danas imamo ministra vanjskih poslova koji pokušava na pozornici poljubiti svoju kolegicu, na što ona okreće se teško snalazi na funkciji glavu. na kojoj je, da to ja tako da. kažem. Teško se snalazi na toj funkciji. E, gledajte, e, nekadašnja vanjska politika Jugoslavije bila je vezana uz nesvrstane. Kako je došlo do loma, odnosno 90-ih, do, do promjena na, u istočnim zemljama, pa onda i kod nas, što je mene začudilo, jer mi zapravo smo bili uvijek otvorena zemlja. Mi nismo bili zemlja istoka, kao i željezne zavijese gdje nisu dolazili turisti. Mi smo mogli oduvijek putovati. Ja sam na prvo putovanje išla kao student prve godine. Ne zato što do tad nisam mogla imati pasoš, nisam imala novaca. Prema tome, e, mogla sam putovati. Imali smo knjige, u krajnjoj liniji imali smo praksis, imali smo e, e, ono, socijalizam u svijetu, e, u Caftatu, gdje su dolazili evropski umovi koji su o ljevici govorili. Doduše, duše, sad je to sve i ta ljevica je otišla. I u Europi ne samo kod nas. I kako se to raspalo, mi smo ono što je strašno mi smo imali rat i u tom ratu se trebalo na najbolji mogući način ga okončati i završiti i tu mate granić bez obzira što ljudi mislili o njemu mm -hmm. on je bio jedan od rijetkih ministara tom, tom sam svjedočila koji je u svakom trenutku mogao dobiti osobno na telefon sve vodeće ministre vanjskih poslova a to je u tom trenutku bilo jako važno. Jako, jako važno da se, sad šta ste dogovorili, niste dogovorili, ali je, i oni su njega mogli kontaktirati, ima su mu uprali glavu, radi niza stvari, ja? koje nisu bile onako kako zapravo se promišljalo da bi trebalo ako se ide na okončanje rata. Ja? A u međuvremenu e, mi smo se nekako zatvorili, zatvorili na taj način, e, naš cilj je bio da uđemo u EU što je dobro. To je apsolutno. E, ali sad kad smo ušli u Evropsku uniju, sad ja pitam što je ta Evropska unija? I tu, nažalost, moram ponoviti jedno pit, jednu, jednu konstataciju i pitanju Hen Henrija Kissingera. Ma šta mi misli o njemu? Kad tražim nešto od Evropske unije, koji broj moram nazvat? Šta je to? To se sve više svodi na ekonomsku zajednicu. Dakle, mi se vraćamo unatrag umjesto da idemo unaprijed imajući u vidu ovo što se događa oko nas. To je Ukrajina, napad Rusije, to je ovo što se događa na Bliskom istoku. Dakle, vi morate imati zajedničku, vanjsku i sigurnosnu politiku. E to kad kažete svi iz uku bodlje neko kraće, neko, neko, neko duže. I svi probaju, što je logično, pazite, svak proba svoj interes pronaći nekoga uspješno prikriva, a nekoga nije briga i to otvoreno radi. Mađarski, ma, mađarski b Ne znam, ne znam, nemam tu staklenu kuglu, ali mislim da je ovo trenutačno loše. E, loše jednako tako jer su izbori za Europski parlament, ja već vidim da dolazi do preslagivanja u šestom mjesecu, dakle negdje u jesen će se mijenjati ili krajem godine i Europska komisija odnosno ove čelne pozicije. Pazite, u tom dijelu, drugom dijelu godine dok je šve, sve će biti ovako, ne baš jako stabilno, znate tko predsjeda EU? Mađarska. Mađarska da. dakle orban. A godina je super izborna, u cijelom svijetu se održavaju 4 izbori. Četiri milijarde ljudi ide glasa. Na I to ne male zemlje, što to je Indija, to je Tajvan, to je Brazil, to, to je Evropska Rusija, unija, ove sve američke države. Nije, sjedinjene, države. a to da ne kažem. Hoće li svijet izići stabilniji iz ove, iz ove godine koja teče ili će to biti to, neki... Znate to, što, to nije fraza da, da se čovjek riješi pitanje i kaže ne znam stvarno ne, ne, to je nemoguće jednostavno predviditi. Ovo što čemu svjedočimo recimo pa zadnjih e, desetak godina ta previranja, jačanja desnice radi toga jer postojeće vlada bez obzira one bile desni, desni, desni centar, nisu uspjele realizirati ono što su građani očekivali od njih i onda je to onaj val. Znate, ako nisam tu, onda idem tu. Mora vam priznati, gospođo Rakić, da me užasno uh, plaši to stalno spominjanje rata. Pa Šveđani spominju svoje djeci rat. Pa da. Dodik spominje u Bosni i Hercegovini. Dobro, dodik, odtije, je, dodik je priča za sebe, ali uh, Šveđani, gledajte, Rusi su preblizu. Ru i ako se do sada nije moglo to riješiti na neki način, normalno da se i šveđani boje i da razmišljaju i o vojnoj obuci i o naoružavanju, da više nije doba da ti sad računaš neko će drugi to. I pitanje je NATO-a, jer što ako u Americi pobjedi Trump ponovno? Da. Da. Njemu je NATO-a bilo preko glave i financiranja, dakle, dakle njemu NATO ne treba. I dakle, to se vraćamo ponovno na Evropsku uniju koja mora, vidjeti svoju budućnost i dogovoriti se što želi zapravo. Pa je li Evropska unija bezuvjetno, je li pogriješila kad je, kad je bezuvjetno stala u vanjsku politiku Sjedinjenih američkih država, čak i u ovom primjeru sukoba, odnosno agresije Rusije na Ukrajinu i kakva je zapravo uloga Zapada kod te agresije? Gledajte, ponovno interesna interesna, jel kad gledate tu, fakat glavnu riječ vode, vode Sjedinjenja američke države i to je loše. Jer Europa kao Europa je trebala biti taj isto entitet, događa se na evropskom tlu, prema tome i mi to govorimo. Europa nije velika Britanija koja ima povijesne veze, pa onda što oni, onda to i mi nastavljamo otprilike. Dakle, morate imati svoje ja. I šta se sad događa da republikanci ne žele dodatno financirati ratovanje, jer u krajnjoj liniji to je evropski rat. Da, i gdje smo sad? Došli ste u pat poziciju i na ratištu i u odlučivanju. Orban isto nije sklon prevelikom financiranju. Ja? Pa šta to znači? Da ćemo sad se povući i prihvatiti ono što se dogodilo na terenu. To je bio problem i 2014. nakon krima i Minskog sporazuma. Jel' iko provjeravao nakon te 14 do prije dvije godine kad, kad je krenula invazija, jel se nešto provodi od toga što ste zapisali na papiru? I na koji način? Dakle, većina govori o tome, krim je otpisan. Pa tako, ko zna ovaj Donetski ovo, šta će biti s tim? Jeste da se uh, Ukrajinci uspjevaju održa, održavati, jest da je sad i zima i da Rusi nisu sve mogući. Ali očigledno da ne mogu dobiti nazad taj desnu stranu s desne strane da. rijeke, taj teritorij e, a to koji vam, je iz... to vam govori za u buduće. Dakle, ako ste dovoljno siloviti, šta možete, vam drugi mogu? Možete promijeniti Točno. granice. šta vam drugi mogu? U tom kontekstu, Rusi često spominju ovaj problem Kosova, odnosno pitanje Kosova, i kažu da su Amerikanci prvi počeli mijenjati granice protiv međunarodnog prava. I što mislite o tom argumentu? U, u kom smislu mislim da su Amerikanci? Što se pa da tiče su, Kosova. Ko, što da su se oni... što se tiče Kosova, da su pomogli da se Kosovo formira kao, Srbije i da se formira da. kao država i da je time prekršeno međunarodno pravo i otvoren jedan presedan da te, za daljnje takve slučaje. Da je neka normalna situacija, ja mislim da Moskva međunarodno pravo nikad ne bi spominjala. Apsolutno. To je početak i kraj. Nikad ne bi spominjala. A mislim da je njihov utjecaj E, nije te vrste da bi, da bi trebao utjecati e, na politiku Vi bi ste bili e, u Rusiji one godine kad je Putin prvi put izabran da. za predsjednika. Da. Čini mi se da su problemi s medijima, poč, medijima počeli odmah, odmah nakon mjesec odmah, dana. Odmah, u samom startu. U samom... I da je bilo e, časopisa koji su najavili da je izabran ruski car. Da, da. E, to je e, u Moskvi, Moskva je zapravo za doba Jelcina. Da su uspjeli dobiti neku... a mislim... Narod bira, to je demokracija. Izabrali su odnosno nisu njega izabrali zabroga ga Jelcin i onda valjda je vald, eh, I onda to ide, pa zde, ako izaberete čelnika KGB-a iz istočne Njemačke, ne iz nečeg drugog, nego iz isto, istočne Njemačke, onda šta ćete očekivati od njega, Njel? nego nastavak politike čvrste ruke. Što su mnogi Rusi jako podržali, jer je to bilo pitanje plaća, M-vojske, crvena, odnosno armija, ruska crvena armija, neka je stvarno ridikulizirana. Mirovina nije bilo, bilo je svega, jel'? Ali, recimo, kroz, kroz Jelci novo vrijeme su se neki procesi razvijali. Dakle, i investiranja, i ulaganja kapitala, a pogotovo kod medija. Oni su imali neke medije za koje ne možete vjerovati, mislim, ružno je reći vjerovati, da na taj način, jer nama je stalno bilo na pameti Rusija nekadašnja, odnosno Sovjetski savez, da se na taj način uh, prezentiraju pojedine stvari. Uh, ne trebamo govoriti o ka kadriranju. pa rusi su film izmislili. Tu su prosto, Naprosto su ga novinari zgrabili i uspjeli otvoriti tu scenu. Međutim, Putin je, je to sve tu je, ponovo Tu, zatvorio, tu, tu, tu to je. su bili njihovi recimo tipa našeg otvorenoga koji nije ni blizu toga. Uh, debatni klubovi gdje ste stvarno čuli ono od desnice, ljevice do ne znam rušitelja anarhista. U Kod tome. nas je ta tranzicija puno izgledala jednako tužno, da. možda čak i tužnije. U više navrata ste govorili da je jedan od najtužnijih razdoblja vaše karijere kad se vi vraćate bolovanja na Hrvatsku televiziju i vidite da vaših kolega ne, ne. s kojima ste do tada radili naprosto nema. Čistke su bile, ja. pretpostavljam po nacionalnoj osnovi, ali medijte, i po drugim po... osnovama. Ne možete reći uopće po kojim sve osnovama. Tih ljudi jednostavno nije bilo više. Tih ljudi jednostavno nije bilo. To je bilo i nacionalno, i, i e, ideološki, partijski, ili jednostavno se nekom niste sviđali ono što ste radili. Kuća za je bilo čišćena. Molim? I za krivu riječ. Da, da, o da, to pogotovo, to pogotovo, to pogotovo. Kako ste tumačili to što su vas ostavili na miru? Ne znam, to ni dan danas ne znam. To ni dan danas ne znam. Ne. Čiji je to bio, da tako kažem, blagoslov u to doba, ko je rekao nju ostaviti, a druge ne. Jer recimo od, od, vanjske politike ja sam u to doba jedina ostala. Ja mislim, još, možda grešim, ja mislim da možda bi još, još kolega Jakić neko vrijeme. Ne znam, sad sam zaboravila ili nije više. Dakle, sve su zapravo redakcije doživjele tumbanje, ali, se, ali je istovremeno bilo to je rat. I ne možeš ti sad, ne znam šta izvoditi i raditi. Ja? Niste se doveli u situaciju da dođete na portu e, gledajte, i da ne ja znate sam, hoće li vas portir pustiti. Ja sam, kad televiziju. je to počelo, završilo u bolnici bila sa moždanim udarom i e, bilo je ono, ne znam, pet mjeseci, šest koliko sam se oporavljala, sam ja dobila doma tu plavu kuvertu na kojoj je pisalo ako nemam posao, neki posao, baš zadatak da trebam doći, da ne dolazim na televiziju. I onda kako sam ja prvog 12. se trebala vratiti, onda sam nazvala i pitala sam, čujte, da li se ja mogu vratiti ili se ne mogu vratiti. Jer se ja ne kanim dovesti u situaciju da mi čovjek, kojeg jako dobro znam i kojeg mu će biti neugodno, kaže vi ne možete u zgradu. Odgovor je bio pa ti nisi normalna, naravno da možeš. To se ja. nekim kolegama upravo tako događa. Da, ja ih znam, naravno. I jeste naravno. kontaktirali s njima u to vrijeme? Uvijek, uvijek, uvijek razočarani, pretpostavljam Ma da, ali znate šta? E, to je bila takva situacija da, da su oni e, jednostavno probali se snaći na sve mile načine. Što da jasne. rade, kako da rade, da pokrenu neke male biznise, što nije bilo lako. Jer je to I dosta situacija... I je bila... napravilo karijeru, yeah. uspjelo napraviti yeah, karijeru yeah, budući, yeah. da su to bili pametni ljudi. Ma kako ne? I, i dobri novinari ja. i znali, o, znali su svoj posao. Danas više e, dobri novinari e, Pogotovo na televiziji sve su manje, čini mi se, važno. Ma pa znate šta, Samo je kao, važno što, da se napuni kao što imate uh, politiku u današnje vrijeme i to opću, da imate političare koji apsolutno nisu dorasli svome poslu, koji su uzeli, osim fotelje. Tako imate i u novinarstvu apsolutno najgori urednički kadar. U svim medijima. Jer, gledajte, urednik barem nekad, a ja vjerujem da je i danas to uloga urednika, mora procjenjivati novinara da vidi što on može, do koje granice, u šta ga usmjeriti i u krajnjoj liniji pokazati mu kako se radi, biti taj, ajmo uvjetno reći, štit od onih vlasnika, uh, uh, direktora, prema njemu da radi. Sad toga nema. Sad toga nema. Sad svi možemo pisati. Zapravo svi su isti. Ste Mali okvirići, vrijeme... male vijesti, to svak može raditi. Vi ste kratko vrijeme došli na rukovodeću poziciju yeah. u, na HRT-u i pokušali ste nešto napraviti. Mene zanima da li je u ovoj situaciji, u ovakvim okolnostima uopće moguće napraviti promjenu na HRT-u koja bi dala nekakav uh, rezultat u smislu kvalitete programa u smislu gledajte, nezavisnosti ja vjerujem, programa. Ja vjerujem da i dalje tamo postoje ljudi koji znaju raditi program. Zašto oni ne pokušavaju napraviti uh, nešto drugačije i nešto bolje? Uh, problem hrt je bio je taj da 2000-te kad su krenuli privatni kanali, odnosno privatne televizije, da smo mi bili zapuhnuti tim sjajem i šarenilom i onda smo htjeli biti svi jednako šareni. Uloga javnog servisa nije da bude šaren, nego da nudi kvalitetu. Od uh, kadriranja, snimanja, montaže sadržaja, novinara do programskih određenja. Dakle, to su dramske serije, nisu sapunice, to su, to su veliki šovi koji si drugi nisu mogli priuštiti, a ne da svaki dan imaš nešto Sara Mara ostala bez para od prilike. Za ja? nekakav o, kraj za, za neku kakvu jesen vaše karijere i za kraj ovog razgovora smo to ostavili. Priredili su vam jedno iznenađenje. Priredio ga je naš proslavljeni novinar Velimir Bujanec, koji je u vrijeme dok ste bili predsjednica Vijeća za, za elektroničke medije i agencije. direktorica agencije mm -hmm. za elektroničke medije, skupio jedno društvance od deset hiljada ljudi došli su kod vas da prosvjeduju zato što ste im na tri dana koncesiju srezali zbog eklatantnog govora mržnje Marka Jurića koji je ljude putem televizije vjerovali ili ne upozoravao da čuvaju djecu koje kraj pravoslavne crkve kako svećenici, odnosno popovi, ne bi izišli sa noževima iz pravoslavne crkve. Mislim, to je sve suludo, a najluđa je sena kad s tim čovjekom koji se naziva novinarem dolazi taj naš proslavljeni novinar Bujanec i nose nekakvu šajkaču, šajkaču sa kokardom, mm -hmm. s nekim suludim objašnjenjem. Mm -hmm. Kako ste se osjećali pred prijetnjom te rulje i kako ste se osjećali pred tom dvojicom besprizornih ljudi? Gledajte, uh, uh neugodno je jako kad vidite masu koja, koja nas u vijeću sve skandira poimenično, sa izrezanim kartonskim figurama, da, da smo ne znam ovo, da smo ono, da ne znam četnikuša, da, da, mislim tu je bilo svega. Nismo imali neku zaštitu, mi smo, mi smo jer je to bilo govora da će se okupiti, obavijestili smo policiju, jer je to ipak državna institucija, mi nismo tamo primate privatne osobe no od toga ja mislim da je bio jedan policajac koji je bio u dvorištu e, oni su došli i to je bilo neugodno mi smo odmah najavili da ćemo e, primiti i bujanca i e, ovoga marka e, da kažu što, što oni zapravo traže a traže da se ne primjenjuje zakon a mi smo državna institucija koja primjenjuje zakon temeljem takvog zakona su i oni dobili pravo emitiranja programa apropo u tom zakonu je bilo vrlo zanimljivo, jer svak koji se javlja u tim komentarima, bilo je zašto ih niste novčano kaznili. Ja rekao, vi ne znate zakon. Nije znao zakon tad ni, ni mnoge osobe koje su s menom dolazile u razgovor, a koji su bili državni dužnostnici. Rekao, vi ne poznate zakon. U zakonu doslovce piše članak broj 1, pokušaj rušenja ustavnog poretka. E, to možete novčano kazniti. A drugo je govor mržnje, to samo možete oduzivanje privremeno ili trajno koncesije. Pa rekao, nisam ja zakon pisao. I mi smo primijenili ovo. Vi meni recite li ovo govor mržnje ili nije? O čemu se radi? I kako smo mi to najavili, oni su se naravno izvikali. Tepeš je između ostaloga bio ovaj podpredsjednik sabora među njima. To njemu ništa nije bilo važno ni bitno, zašto on tamo zastupa svoje birače. I onda su se pojavili oni gore. Prvo su bili malo začuđani da mi njih zovemo gore. Ja? Došli su... Uh, ja mislim da je bio tijelohranitelj od, od, od ovaj, nekoga od njih. E, bili su par naših članova vijeća i ja, i sad smo mi krenuli razgovor i bilo je, Marko meni je rekao, pa šta sam ja to rekao? Ja sam rekla, znate šta? Ja u životu neću ponoviti ono što ste vi rekli. A za to što ste rekli je uslijedila kazna koju ste dobili. Ne, I onda je Bujanac nešto o, o, televiziji njihovoj ovom, ono, da smo mi to reagirali predrastično, da, jer mi znamo koliko to šteti njima, naravno da šteti. Naravno da šteti. I onda veli, a da, došla jedna djevojčica, a mislim jedno i 16 godina, možda ima malo više, sa tom mojom kartonskom figurom, ja rekao, dijete nemoj to nositi. Jer stvarno iskorišteno do maksimuma. Reko, pa ti nisi sandwich girl da nosiš ovaj, transparente. Po, što mi rekla na to? Ništa, ona se stisla, ja znaš šta da kažem. Jer su i nju dovali da bude, da, bude kad se snima, jer je bilo jako puno snimatelja. Svi živi su bili, lokalni i nacionalni. E, i onda oni zadju tu kapu i da, da je to u Vukovaru ili negdje ne, u, u Istočnoj Slavoniji, žena strgnula nekom četniku kad je skinula, e, on je to sad nama donio na poklon. Ja sam rekao, znate šta, mi smo jako mlada agencija, mi nemamo muzej. Vi to odnesite sa sobom. Bi, nije, nije vas bilo strah? E, znate što, to nisu trenuci da vas je strah. Znate, ja kad sam došla kući, onda mi je bilo svega dosta. Bila sam umorna, stravično. Stravično, ali u tom trenutku ne. Iz jednostavnog razloga što je, e, prije svega Vijeće na sedam smo stajali za odluke. Drugo, u agenciji, jer smo i agenciju obavijestili što se događa, ne? pazite nas je sve skupa da bilo iznavali, četr... da četrdesetero da. ljudi je to bilo prema da. tome ako nas četrdeset stojimo iza toga onda ja sam samo taj koji je recimo glasnogovornik toga svega i mislim da smo postupili potpuno pravilno i što se tiče zakona i što smo naravno njih primili na razgovor i za sami kraj možete li nam samo kratko prokomentirati jednu aktualnu stvar a to je ovaj Uh, sukob, odnosno obračun verbalni premijera Andreja Plenkovića sa televizijom N1. Uh, to u, u tome ga je podržala i ministrica kulture uh, gospođa Ona je probala jedno Nešto, i drugo. Malo, Zate, je, da... jesu dakle, li ne ti ide. naši kol, kolege sa N1 hrvatski mm. novinari ili su to naše kolege luksemburžani, kako ih nazivaju, Gledajte, iz izvršne vlasti? Uh, uh, prije svega mislim da naši političari s dužnim poštovanjima ne znaju se ponašati na pres konferencijama konferencijama za novinare. Konferencija za novinare se odnosno razgovor sa novinarima ide na jednu temu i drži se te teme. Na ostalo ne odgovaram. Na ostalo ne odgovaram, niti ja to dalje širim. Niti ja to dalje širim. Prema tome ako je tema državno odvjetništvo. I to onda ćemo sve o tome. Vi meni možete svašta reći. Pazite, političari moraju otrpiti masu toga što jedan uh, čovjek koji je ovo individualac sa ulice ne treba. Može vas tužiti za bilo šta. Ne, on je tu da otrpi masu stvari. A kad krenete pogotovo protiv medija, a to nije sad rijedak slučaj, to je nedopustivo. Mi smo demokratska zemlja. I Imaju ljudi pravo pitati. I imaju Ali taj odgovor koji e, nije ono što je trebao biti odgovor, šta znači e, poluilegalno? Podsjeća malo na Vučićevo ponašanje. Tako se da. Vučić u Srbiji ponaša prema, prema polu, medijima koji ma, ma, pokazuju znakove slobode. Da, ma mene uopće ne zanima Vučić ni, ni kako se on ponaša. Mene zanima ono kako se mi ponašamo u Zagrebu da. i u Hrvatskoj. I koju poruku mi dajemo? Koja je poruka lokalnim š, šefovima? lokalnim predsjednicima općina ili, ili županima na ovakav način. Jel? Radi toga što je to televizija koja ima otvorenu platformu za sve žive koji žele i koji zapravo ne koji žele nego koji imaju što reći relevantno. Jel? Sviđalo se to meni ili ne. Uvijek postoji u svakom društvu oporba, bila ona ovakva ili onakva i ona ima pravo glasa. To je demokracija. Bolji sustav nismo izmislili. A to da vi dovodite u pitanje Dakle, ne znaš ni sustav kako funkcionira N1, a to je da su oni na kablu. I da, oni nema, I da su oni tražili koncesiju. E, kad tražite koncesiju, mora se prije svega otvoriti e, mogućnost da postoji nacionalna ili lokalna koncesija, dakle za Zagreb ili na, nacionalka. Moraju biti ti parametri neki tehnički i onda se ide na natječaj. I onda vi, propitujete da li imate statut medija, da li imate urednike, da li imate 15 soba, jednu sobu montaže i ne znam šta je sve to. Prije ne, oni su po zakonu, oni su registrirani u Luksemburgu, Luksemburg je država Evropske unije, kao što smo i mi. I direktive i zakoni vrede za nas koji za njih. I ne može se reći on kraj zakona. On kraj čega? To je ministrica rekla ne, da, da oni nisu tu ilegalno, ali su on kraj zakona. On kraj zakona kojega? da čuda malo izraz. Znate, to je ono kad me ulovite nespremno i sad ja moram, ne mogu reći da je to točno. Tako, mora držati stranu šefu. A moram, šefu, da, a moram a... nešto još dodati. Da, e da, pa da. sad, ali to je valjda posao, takav političar. Gospodin Rakić, hvala vam na ovom gostovanju. Bilo mi uživanje slušati vas. Cijenjeni gledatelji i gledateljice, hvala i vama što ste nas gledali i što ćete nas gledati. Pratite naš kanal na društvenim mrežama, na Facebooku, Instagramu i TikToku. Ostanite s nama, pretplatite se na vidu. Hvala vam još jednom, gospođo Rakić. Hvala vam. u zdravlju i sve to da dalje. Da.